Haubičkim projektilom pogođen je čak tank, neprijateljski tank koji je u paničnom bijegu se nasukao na jednu hrpu odbačenog asfalta. Kako je zapeo, nije se mogao izvući svojim pogonom. Posada je jednostavno otvorila svoje kupole i razbježala se, a taj tank je na kraju pao u naše ruke. U 3 dana ostvareni su temeljni ciljevi ovoga pravca prodora kada je bio zaustavljen, a to je bilo ovladati Masleničkim ždrilom i ostvariti pretpostavke za uspostavu prometne veze sjevera i juga Hrvatske. Hrvatske snage su se našle pred napuštenim Obrovcem i zauzele su vrlo povoljne, dominantne točke u prostoru. Nakon utvrđivanja dostignute crte bojišnice nije bilo nikakvih pomjeranja te iste crte bojišnice sve do operacije Oluja. Pomoćni pravac u akciji Maslenica je bila zračna baza u Zemuniku uz udaljavanje neprijateljskih pozicija od Zadra kojega je trebalo staviti izvan dometa neprijateljskog topništva. Kreće napad u pravcu Smokovića. Znam da je trebalo utvrditi točne njihove snage. Ja sam sa 6 svojih ljudi izvidnika išao to vidjeti, međutim osjetio sam da je jedna povoljna prilika da bi mogli mi izvršiti odmah napad. Kreće napad na Crno. Po samom dolasku na cilj ugledali smo njihovu kolonu koja je točno dolazila na smjenu. Tom smo prilikom stupili u akciju i uspješno smo eliminirali neprijatelja. Krenuo je napad na Babindug. Oslobađanjem toga vidjeli smo da i tenkovi sa Travičine glavice idu prema Smokoviću, što je bio otvoren put za ulaz u aerodrom Zemunik. Oni su dobili nekako pojačanje svojih tenkova, međutim kad su tenkovi vidjeli da se stvar raspala, jednako su se okrenuli i pobjegli svi. U roku od 3 dana, od 22. do 25. siječnja, uglavnom su potpuno završena ofenzivna djelovanja u akciji Maslenica. Akcija je pod međunarodnim pritiskom zaustavljena, ali su dostignute linije zadovoljile njezin osnovni cilj. Dogovoreno je primirje koje je značilo početak najkrvavijeg defanzivnog dijela same akcije. Akcija Maslenica je uspjela. Veza sjevera i juga Hrvatske je uspostavljena. Tek tada zapravo započinje još žešće, bjesomučno granatiranje civilnih ciljeva po Zadru od strane neprijatelja. Te godine Zadar postavlja rekord po broju dana s neprekidnom uzbonom, no Zadar ne žali zbog toga. Jednostavno, građani su svojim trpljenjem dali svoj doprinos, koliko god to znalo biti stravično. Oni 26. ujutro upiru sa svih pravaca i svih snaga, tako da je ujutro tenkovska vatra počima priko glava naše pješadije. Znači, tenkovi se nisu izvlačili s položaja, a dnevno smo trošili od 2 do 3 kompleta tenkovske municije. Jer su stalno bili protunapadi protivnika koji se onda u određenoj fazi ojačao sa svim raspoloživim snagama sa područja Benkovca i šireg područja Knina, a i sa jednim dijelom snaga koji je došao iz Bosne i Hercegovine pa i iz Srbije. Svaki put kad bi mi razbili prethodni njihov protudar, oni bi, to smo saznali praćenjem njihovih prisluškivanja, njihovih sredstava veza, dobili pojačanje. Jer u jednom momentu oko 3 kilometra je bilo razdvojeno naše haubice i njihove haubice, što je u ratnim pojmovima nepojmljivo. Uz redovite oklopno-pješačke napade u periodima su se događali posebno intenzivni napadi neprijatelja koji je u jednom trenutku na tako uskom području imao gotovo 1/3 svojih ukupnih snaga u Hrvatskoj. Prvi takav žestoki udar je razbijen uz pogibiju zapovjednika 92. Benkovačke motorizirane brigade. Uskoro su krenuli novi napadi takvih razmjera, među ostalim i na Palju. Naš protivudar je bio dosta jak, tako da bilo je dosta neprijateljskih gubitaka. Naravno, bilo je i nešto ranjenih naših boraca, ali se neprijatelj morao povući put Sminčića. 3. gardijska je došla samo kao pješačka snaga, da izmijeni našu pješadiju. Međutim, nisu dovezli oklop, tako da smo mi kao tenkisti ostali do kraja akcije Maslenica. Neprijatelj je nakon artiljerijske pripreme u 11 sati i 39 minuta krenuo na Kašić iz 3 pravca, s ukupnom oklopnom efektivom od oko 25 tenkova i 10 borbenih vozila pješaštva, što su do tada neviđene snage na malom prostoru, ali i u cijeloj akciji Maslenica. U 16 sati kreće posljednji i najžešći udar, pri čemu je u 17 sati probijena naša obrana i naše snage se postupno povlače.
Odmah se organizira protunapad u kojemu 3. gardijska vraća prijašnje položaje i zauzima novo osvojeni prostor, pri čemu je ova postrojba pretrpjela pojedinačno najveći broj poginulih pripadnika. Snaga i jedinstvo hrvatskih snaga u obrani Kašića najbolje simbolizira ovaj spomenik, od dalmatinskog kamena i slavonskog hrasta. Kašić je bio pretvrd orah, stoga je 7. veljače krenuo izravan napad na pozicije Pridrage, gdje je položaje držalo samo 37 boraca otočkog bataljona. Mi smo tada imali 17 ranjenih ljudi i nismo imali mi topničku podršku, niti smo mi imali protuoklopna sredstva. Sudjelovao sam u obrani Novigrada. Bitke su bile strašnih razmjera, kalkulira se podacima od 6000 granata dnevno. Apsurd je bio da su svi moji prijatelji bili ranjeni ili većina bili ranjeni od metaka. 3. dan smo krenuli u fazu napada u pravcu Grgorića, gdje smo se sukobili prsa u prsa sa Arkanovim snagama. A imamo čak i podatak da je za 4 dana koliko smo mi bili tamo, da su iz specijalnih snaga njihovih bili 22 poginulih, uglavnom Arkanovci, Vukovi Sučjaka, Niški specijalci, Beli Orlovi i tako. Arkan je bio ranjen, zapovjednik Vukova Sučjaka je poginio u borima u Novigradu i onda su kasnije oni odustali. Nije se više baš išlo naprijed. Kako su bitku za bitkom gubili, naravno i uz naše gubitke koje smo imali, oni su jednostavno slabili i više krajem veljače nisu imali tih kapaciteta za takve napade i onda počinje postupno stabiliziranje crte obrane. Dolazi do izmjena postrojbi kako bi dio boraca otišao na zasluženi odmor. Na pozicije kod Novigrada dolazi 2. gardijska brigada koja uspješno odbija par jačih napada i vrši utvrđivanje položaja. Na najteže pozicije kod Kašića dolazi 5. gardijska brigada. Posljednja bitka vođena je za Drače, pri čemu se nije uspjelo zadržati osvojene pozicije. Ipak, posljednja bitka upisana je hrvatskim snagama koje u potpunosti preuzimaju inicijativu u ukupnom Domovinskom ratu. Počeli smo, ja i Ante Gotovina, otvorenije razgovarati. Svi smo tada bili na neki način vojni stratezi. Ja sam govorio o Ražavljevoj kosi, Nadinskom brdu, a zar nema još većih? Ja ga malo pogledam čudno i kažem, pa nećeš valjda partizanski rat voditi iz Velebita? Da, gradonačelniče. Doćemo na Velebit i na Dinaru, mehanizacijom, i to će biti kraj neprijatelja. Uslijedio je niz uspješnih akcija koji se vodio na Dinari. Kao što je i rekao, general Gotovina počeo je lomiti neprijatelja i postupno prodirati u zaleđe Knina. Kao dio zbornog područja Split, u tim akcijama sudjelovale su i postrojbe sa zadarskoga područja. Jedna od posljednjih, 6 dana prije Oluje, bila je akcija Ljeto 95. Prvi dan već se pojavili problemi jer 7. gardijska je brzo napredovala, no međutim na početnom dijelu Šator planine, znači kod dijela Runjevice, tačka grupa 1 nije polučila bit rezultate, znači zbog siline i snage neprijatelja. Ova važna utvrđena kota priječila je razvoj naših snaga koje su trpjele jak udar neprijatelja po lijevom boku. Od uspjeha akcije ovisila je i Oluja jer je ona trebala omogućiti ulazak naših snaga iza samog Knina. Izvadili smo zolje, počeli smo pucati. Ta daljina je bila, sad ću vam reći, jedno 30 metara. Nakon 15 sekundi ispaljenja bila je 10 metara. Pitanje sekunde da se oni ne bi snašli, znači odlučio se naprijed, što se reče, juriš. Naši ti gardisti, to se ne može opisati, to je letilo. Od početka napada do kraja, to je bilo manje od sat vremena, probili smo 47 možemo reći duplo utvrđenih, ono što kažu maksimalno utvrđenih tih njihovih rovova. Odmah nakon toga, ni sat vremena, ministar obrane je izrekao javnu, a poslije i pismenu pohvalu ove postrojbe. Sve je bilo spremno za vojno-redarstvenu akciju Oluja. Operativna grupa Zadar bila je na pomoćnom pravcu napada. Otežavajuća okolnost je što su te jedinice morale oslobađati područja koja su u akciji Maslenica već bila oslobođena.
Nakon Zagrebačkog sporazuma Hrvatska vojska se povukla sukladno potpisanim međunarodnim sporazumima, no neprijateljske snage nisu u potpunosti to isto poštivale taj sporazum, te je to dodatno otežalo napadnu operaciju Oluja.